lijepo vrijeme, dobar teren, ono još malo treninga do utakmice, tako da, ono što se kaže, i dobro raspoloženje, i što se tiče rada, što se tiče atmosfere u ekipi, da čekujemo utakmicu u nedjelju, imamo još na dva treninga, gdje ćemo iskristalizirati tu prvu unučad koja će istrčati u nedjelju protiv Sarajeva, naravno sve one neke zamisli koje smo jeli i preko tjedna vježba i da se pripremimo za našeg protivnika, da je što ove dva treninga da pokušamo napraviti i da ostvarimo ono što želimo, a igramo na Pecari i jedino što na Pecari želimo je pobjeda i tri bodi. No, je bilo riječi posljednjih dana o toj tradiciji koja je pozitivna i za nogometni klub Široki Brijeg i da vas osobno kao trener utakmicama protiv Sarajeva, koliko će to igrati ulogu i kakva je situacija s ozlijeđenim igračima, puno se pričalo o tome da Babinet i Čorić neće moći pomoći. Što se tiče tradicije, tradicija je lijepa i voli da se nastavi, međutim to je prošlo vrijeme. Ono što imamo iz predstavlja nedelja i utakmica u nedelju i to je jedino bitno za nas. Što se tiče povrijeđenih igrača, Dijan Čorić sigurno neće moći nastupiti, on ima povredu zadnje lože, nije to neka ozbiljna velika povreda, međutim, objektivno nije odradio nijedan trening s nama, tako da ne može biti konkurencije za utakmicu, a Wagner će probati danas na treningu, pa ćemo da vidjeti danas sutra kako će se ponašati i da li će biti konkurencije za utakmicu. Hvala, Slaven. Ivane, kako je raspoloženje? Ivane, Adelbija. Raspoloženje u momčadi je odlično, to nije utakmica kao svaka druga, to je derbi, znači u utakmicu se živi i ta utakmica se mora pobijediti, da nema je taj pritisak. Jer smo domaćini i mi ćemo dati svoj maksimum i više od toga da bi došlo do 3 boda, samom time razveseliti svoje navijače koje ovim putem pozivam da dođu, da nas podrže, da nam pomogu u tom cilju. Hvala Ivan, idemo gospodine s pitanjima, imamo to što za pitanje, izvolite. Evo može odmah pitanje za trenera Mus, pošto je Paraban ovdje danas s nama, znači li to da ga možemo očekivati u prvih 11 u nedjelju? Znači, možda ne znači. Bilo svi ostali. Paraban nije bio, ili je Paraban kako se oporavio. Ima i zavidno je nekažno, na kraju kraja on se sad izborio svojim radima na treningima i na utakmicama, tako da za očekivati ga i da pošto ne bih vidio, ja sam nadam da neće biti nikakvih problema, da neće biti nikakvih problema, baš će se odraditi i baš će se tiče. Još nešto, gospoda. Što bi moglo presuditi ovaj put? Nekad u derbi da presuđuju detalje, ali sigurno Sarajevo je momčad koja zna igrati, koja se nadigrava, tako je. Evo kako se suprotstavi tu na sredini terena gdje su stvarno, kao što se kaže, jaki na lopti. Je, stvarno dobro ekipu i mi maksimalno poštujemo, respektiramo. Znate, sad na tim utakmicama uvijek odlučujem praktično neka pogreška ili neki dobar potis. Ja mislim da će ovoga puta doći naša kvaliteta. Smatram da mi imamo kvalitetu, možda čak za nijansu bolju i jaču nego što ima Sarajevo. Imaju stvarno nekoliko izvanrednih igrača, međutim kao ekipa, kao tim, kao skup pojedinaca i momčadski, mislim da mi imamo tu kvalitetu koja bi na kraju mogla odlučiti i naravno da bi mogla odlučiti ozračje na tribinama od naših navijača i svih ljudi koji dođu da nas podrže, tako da će to biti jedan dodatni motiv za sve nas, da damo svoj maksimum, stvari ja o to ne sumnjam, jer na svakoj utakmici igrači mislim da damo svoj maksimum, bez obzira na te neke uvjete, neka bude bolje, neka bude slabije, nekad rezultat nije najbolji kako bude kakav ne želite, a da bi ja se nadam svoj nedelje sve to poklopiti, što se kaže, i atmosfera i naš angažman i na kraju krajeva rezultat. Još pitanja. S obzirom da na neki način tek u završnici sezone uspio si uhvatiti ritam igranja zbog ozljeda i tako dugo te nije bilo. Pa evo, kako ti vidiš ovu
ekipu širokog bijega i koje su njezine mogućnosti. Pa ja zbog te ozljede s koljenom propustio sam veći dio prvenstva. Hvala Bogu, sad sam zdrav i spreman. Šteta, pomene što je kraj prvenstva, to jest polusezone. Pa ja mislim da široki bijeg ima jako kvalitetnu ekipu i pojedinaca. Rekao bih na svakom mjestu po dva igrača, čak i tri, sa koji god igra, da trener nije pogriješio, koga god da stavi da igra. Još netko nešto da priupitati? Evo, čuli smo pohvala i za široki brijeg i za Sarajevo i sve to stoje, međutim Sloboda i Zrinski su trenutno na ljestvici ispred širokog brijega i Sarajeva, znači u to pitanje s odnosom na gospodina Musu da je ova polusezona na neki način neuspješna. Ako ćemo na polusezone razgovarati o polusezoni, polusezona je uspješna, tako što smo mi bili prvi neko polusezone. To je što se tiče polusezone, a što se tiče ovoga svega, sada ćemo računati na kraju, ima veze da se zanimati ime i sa Slobodom na kraju krajeva sva. Sad svaki ima nas i u ovom trenutku zanima samo Sarajevo. Želimo samo Sarajevo, kako ćemo pobijeti u utakmicu i sve naše misle, sve naše znači radi na terenu, sutra je prema toj utakmici, tako da ne budemo se opterećivati sa nekim drugim stvarima. Jednostavno, moj neki moto je da moraš iz srca na stvari koje ne možeš promijeniti. Mi objektivno nismo mogli promijeniti stvari koje su dogodile širokom brijegu u zadnje dvije utakmice, tako radi suđenja, na utakmici protiv Travnika, tako radi terena, na utakmici protiv Vitesa. I ono što nas zanima je da igramo nogomet, da imamo dobre uvjete i onda sam uvjeren da ćete ispraviti široki brijeg, da vidit ćemo se na kraju pa ćete mi postaviti.